Europska poduzetnička mreža u bazama podataka ima vaše potencijalne poslovne partnere i zna gdje možete pronaći tehnologiju koja vam nedostaje. Znate li i vi? Imate izvrstan proizvod, no nemate ideju kako ga plasirati na tržište. Želite pomoć u dovršetku svog proizvoda jer vam nedostaje neka tehnologija. Tražite partnera koji bi vam pomogao u izlasku na strane tržišta. Pomoć za rješenje ovih problema može vam dati Europska poduzetnička mreža. Riječ je o sustavu koji umrežava gotovo 600 partnerskih organizacija i institucija, poput komora, agencija, instituta, a koja pruža odlične kontakte i poveznice u 49 zemalja i 83 konzorcija. Time je povezano više od 4000 stručnjaka s područja poduzetništva, inovacija, transfera tehnologije, s ciljem promidžbe konkurentnosti i inovacija na lokalnoj i europskoj razini, pa i šire. Europska poduzetnička mreža, odnosno Enterprise Europe Network, je najznačajnija potporna struktura malom i srednjem poduzetništvu u Europi i nudi širok spektar usluga. Cilj mreže je zapravo, kako je to osmislila Europska komisija, da u konzorciju bude nekoliko potpornih institucija, pa je tako i u Hrvatskoj, koje nudi usluge od uspostavljanja poslovne suradnje, preko transfera tehnologije, organizacije događanja, a sve s ciljem internacionalizacije poduzeća u prvom redu. Mreža tvrtkama nudi poslovne usluge i lakšu dostupnost svjetskom poslovnom tržištu. Zavisi u prvom redu od profila tvrtke. Dakle, ovdje kod nas u komori može dobiti pomoć oko internacionalizacije svog poduzeća. Dakle, može ući u našu mrežu poslovne suradnje, možemo pronaći partnera u bilo kojoj od zemalja Europske unije i šire. Možemo mu pomoći oko nabavljanja bilo kakve informacije o poslovanju na tim tržištima. Radimo također edukativne događanja, znači ovisno o tome što tvrtki treba za pripremu. Znači, Hrvatska se približava Europskoj uniji i sva ta pravila poslovanja zapravo dolaze i ovdje na naše tržište. Naši partneri koji se bave transferom tehnologije mogu pomoći tvrtkama da uđu u bazu tehnologijske suradnje. Znači, tu se mogu ostvariti ugovori o tehnološkoj suradnji. Nadalje, naš partner HIT može pomoći u sudjelovanju u okvirnom programu za istraživanje i razvoj. Znači, tvrtke koje imaju istraživačke kapaciteta također mogu dobiti pomoć i na tom području. Uz navedeno, mreža daje informacije i o europskom zakonodavstvu, mogućnostima financiranja, kao i pomoć pri pronalaženju poslovnih partnera. Dakle, Europska poduzetnička mreža u Europskoj uniji pokriva 48 zemalja, a da tako kažemo, ova naša Europska poduzetnička mreža je ogranak u Hrvatskoj i čini je konzorcij od 7 potpornih institucija. Hrvatska gospodarska komora je koordinator. Dakle, imamo partnere za transfer tehnologije i inovacije, to je Poslovno-inovacijski centar BICRO. Partner, dakle, nam je još Hrvatski institut za tehnologiju, također u Zagrebu. On se bavi aspektom programa za istraživanje i razvoj. A što se tiče regionalne raspoređenosti, imamo partner u Rijeci, to je znanstveno-tehnologijski park sveučilišta u Rijeci STEP-RI. Nadalje, Ured za transfer tehnologije u Splitu, UTT, Tehnološki park Varaždin i Tera Tehnopolis iz Osijeka. Najbolje u radu mreže govore njegovi korisnici. Poduzetnik Vanja Jurić iz tvrtke Trading pod sredstvom Europske poduzetničke mreže pronašao je partnera u Njemačkoj. Potrebne su mreže, potrebna su mjesta gdje će poslovni ljudi dolaziti u kontakte, gdje će se susretati i gdje će se jednostavno pronalaziti. Naravno, takve mreže postoje širom svijeta i to je jedna od stvari koju mi zapravo imamo i smatram da bi trebali više koristiti. Informacije o Europskoj poduzetničkoj mreži možete pronaći na web stranicama mreže www.een.hr.